Dobro večer, 18. sati počinje dnevnik N1. Vijest dana koja je odjeknula poslije podne da je Agrokor krivo prikazivao svoje dugove u financijskim izvješćima. Dug Agrokora nije potpuno prikazan u financijskim izvještajima i to je jedan od razloga problema u kojima je sada koncern. Stigla potvrda iz ruske VTB banke. I prije te vijesti danas ponovno potop Agrokorovih dionica. Uživo smo ispred sjedišta koncerna, gost dnevnika, financijski analitičar Hrvoje Jakupčić. U dnevniku još donosimo. Povijesni trenutak za Evropsku uniju. Prvi puta jedna zemlja, Velika Britanija, danas započela proces razduživanja i to nakon punih 40 godina članstva. Tusk primio službeno pismo, May o Brexitu u britanskom parlamentu, najavila još bolju Britaniju u budućnosti. Zbog alarmantnog stanja duga u zdravstvu, hitan sastanak ministra Kujundžića s veledrogerijama. Dug premašuje 2,5 milijarde kuna. S ministrom financija traži se rješenje. Zbog državnih arhiva u Saboru ponovno komedija zabune. Iako su saborski zastupnici prihvatili u prvom čitanju MOST-ov prijedlog izmjena zakona, do drugog čitanja nitko ne zna hoće li na kraju glasati o dva zakona, i MOST-ovom i vladinom koji je u pripremi. U svjetskom tjednu novca srednjoškolci kod guvernera HNB-a Borisa Vujčića istraživanja o financijskoj pismenosti građanima dali ocjenu 3. Najmanje pismeni mlađi od 19 i stariji od 60 godina. Vijest koja je odjeknula u poslijepodnevnim satima, Agrokor je krivo prikazivao svoja financijska izvješća, te da je dug puno veći. Odlazimo odmah do sjedišta koncerna gdje je naš Hrvoje Krešić. Hrvoje, imali ikakvog odgovora na vijest koju je danas objavio Bloomberg, a koji prenosi riječi potpredsjednika VTB banke da su vlasnik i menadžeri kompanije već dulje vrijeme falsificirali financijska izvješća? Hrvoje, čujemo li se? Vratit ćemo se našem kolegi Krešiću nešto kasnije, imamo nekih tehničkih problema. Ja u studiju pozdravljam našeg gosta, financijskog analitičara Hrvoja Jakupčića, koji će nam pokušati protumačiti ove najnovije vijesti koje su zbilja odjeknule poslije podne. Kako ova sad situacija, ova nova informacija utječe na i onako tešku situaciju u Agrokoru? Što evo, sada slijedi? Dobar večer vama i vašim cijenjenim gledateljima. Pa gledajte, ako probamo malo rezimirati u par rečenica, činjenica je da unatrag nekoliko mjeseci, a možda i neko duže vrijeme, sa aspekta međunarodnih investitora i kreditora su se postavljala tri pitanja vezana uz financijske izvještaje koji se prikazuju na konsolidiranoj razini. S jedne strane je bio aspekt zbog čega reviziju konsolidacije ne rade predstavnici neke od četiri najvećih revizorskih kuća u svijetu. Iako moram staviti tu ogradu da iz povijesti znamo da i kad se u tim segmentima, kad se u tom, da je bilo slučajeva gdje su te velike predstavnici velikih najvećih revizorskih kuća revidirali izvještaje velikih grupacija, da na kraju nisu pokazivali pravo ili objektivno stanje. Međutim, uobičajeno je da onaj ko ide na međunarodna tržišta kapitala, da jedan od procesa je da reviziju rade predstavnici velikih kuća. To, nažalost, evo, u ovom slučaju nismo imali. S druge strane, ono što je bilo aspektirano od strane rating agencije Moody's tijekom ove godine je bio jedan aspekt da u sklopu prikaza financijskih izvještaja na konsolidiranoj razini grupacija je primjenjivala međunarodne standarde financijskog izvješćivanja i ono što je u tom sklopu regulative. Međutim, da s jedne strane određeni segmenti nisu možda bili prikazani po jednom, ajmo reći, standardiziranom, dozvoljenom obliku. Dakle, po standardu, općem standardu da, možda ne toliko primjenjivom ili u praksi koje se primjenjuju na nekim europskim ili svjetskim razinama. I treći aspekt koji su bili apostrofirani od strane investitora u proteklih nekoliko mjeseci je bilo određeni zaknjiženja na razini konsolidacije, znači interkompanijskih odnosa itd. I to je, ta tri aspekta su bila prisutna i ona su prisutna, kažem, u recentnom vremenu. A sad, prema informacijama koje su bili
bile javno dostupne ili koje imamo. Unatrag nekoliko tjedana tu u Agrokoru su prisutni predstavnici iz Alvarez Marshalla, znači jedne velike kuće za restrukturiranje u svijetu, predstavnici Deloitte-a, znači predstavnici jedne od velikih četiri revizorskih kuća i moguće možda, to ćemo čuti, na kraju kraja vidjeti da se u tim dubinskim sad analizama utvrdilo možda, kažem, nekakve nepravilnosti ili nešto slično. Svakako ćemo nastaviti ovaj razgovor. Mi sada na vezi imamo našeg Hrvoja Krešića koji se nalazi ispred sjedišta Agrokora. Hrvoje, dakle, imali ikakvog odgovora ili na ovu vijest koju je danas objavio Bloomberga koji prenosi riječi potpredsjednika VTB banke da su vlasnik i menadžeri kompanije već dulje vrijeme falsificirali financijska izvješća? Službenih reakcija još nema. Nema nikakve službene reakcije iz samog Agrokora, no kao što znamo iz prethodnih nekoliko dana i tjedana koliko svjedočimo razvoju ove situacije, obično Agrokor ipak neko vrijeme čeka sa nekom reakcijom. Međutim, neslužbeno smo razgovarali sa nekoliko različitih aktera, sa ljudi upućenima u financijsko tržište, u stanje na financijskom tržištu. Neki od njih su mi rekli da su čak očekivali da bi se sa ovakvom ocjenom stanja mogao oglasiti. Očekivali su da će se danas oglasiti Moody's ili neka druga međunarodna kreditna agencija, odnosno agencija za kreditni rating. Ono što je naravno u svemu ovome jako zanimljivo je i pitanje koje smo već spominjali i ti si ga spominjala je pitanje ministra Marića. Nismo uspjeli dobiti ni od njega niti iz vlade nikakav službeni odgovor. Očekuje se i reakcija oporbe u ovom trenutku na Iblerovom trgu. Traje sastanak predsjedništva SDP-a. Razgovarao sam s nekim saborskim zastupnicima, neslužbeno mi govore, a moguće da bi nakon predsjedništva mogli s time izići i tražiti smjenu ministra Marića ukoliko se potvrdi da su ove poruke koje stižu iz Rusije zaista točne. Hrvoje, znaš li možda na čemu bi SDP temeljio takve zahtjeve za smjenom ako je poznato da ministar Marić i kad je radio u Agrokoru nije imao veze sa financijama? To je ono pitanje koje tek treba biti utvrđeno. Dakle, u nekim neslužbenim razgovorima sa drugim članovima vlade, upravo to je jedna od opaski. Kažu da Zdravko Marić je za ove financijske izvještaje i za ovo financijsko stanje odgovoran otprilike koliko i blagajnica u Konzumu ili bilo koji drugi radnik u Konzumu, odnosno u cijeloj Agrokor grupaciji. Tako da će biti zanimljivo slušati na koji način će temeljiti oporba svoj zahtjev za smjenom, ako naravno do njega u konačnici i dođe. Ono što sam u neslužbenim razgovorima uspio saznati od nekih saborskih zastupnika, kažu ukoliko je ovakvo stanje bilo u Agrokoru i ukoliko se ovakvo nešto moglo dogoditi u Agrokoru dok je Zdravko Marić bio tamo, možemo se samo pitati što se događa sa državnim financijama. Pretpostavljam da bi to dakle mogla biti neka njihova teza. Hrvoje, kako je jedan ekskluzivno doznaje iz vrha Agrokora, jučer je Ivica Todorić bio spreman potpisati sporazum s bankama, bio je spreman na njihove uvjete, ali se predomislio u posljednji trenutak i poručio im da će se radije dati u ruke vladi koja znamo priprema zakonsko rješenje. Imaš li barem nekakve neslužbene informacije ili potvrde ovog svega iz Agrokora? Pa, Ivica Todorić je u toj situaciji već jako dugo i svi koji su uključeni u ovu priču kažu da je upravo on jedan od najvećih problema. Već neko vrijeme je njemu bilo nuđeno da se izmakne iz tvrtke kroz, dakle, da smanji udio u vlasništvu, da se izmakne iz upravljanja tvrtkom. Međutim, očito Ivica Todorić ne želi na bilo kakav način biti uklonjen i izgubiti poluge moći iz svojih ruku. Tako da je za pretpostaviti da bi ova informacija mogla biti točna. Naravno, pitanje je što se zapravo može očekivati od vlade u ovom trenutku, u kojoj mjeri oni mogu ući u Agrokor. Naravno, Hrvatska je država članica Europske unije. Europska unija ima vrlo jasna pravila tržišnog natjecanja, državnih subvencija, pomoći, intervencija itd. Međutim, prema nekim neslužbenim informacijama, danas je dosta dugo trajao uži kabinet. Nakon njega je premijer Plenković otišao na Maltu. Sjednica vlade je zakazana za petak. Treba vidjeti hoće li zaista u petak biti predstavljen na sjednici vlade zakon kojim bi se riješila situacija u Agrokoru, te ako će se to zaista i dogoditi, koji bi to model bio. Hrvoje, hvala ti za sada. Bio uživo ispred sjedišta Agrokora Hrvoje Krešić. Dakle, čuli smo od našeg novinara najnovije informacije koje se tiču događaja u samom koncernu. Vijest koju smo upravo primili da je Moody's smanjio kreditni rating Agrokora na minus CAA1. Što to znači? To je
sad prilično loša prognoza za Agrokor. Nažalost, da, svjedoci smo da je od prvog mjeseca rating agencija Moody's snizuje sam rating grupacije. Ne, vjerojatno poručena i ovim informacijama ili informacijama koje su oni možda i direktno zaprimili, jer oni, ne mogu reći na dnevnoj, ali vrlo učestaloj bazi komuniciraju i prate agenciju, jer je to sve skupa povezano. Njihove ocjene prate međunarodni investitori, pogotovo u vrijednosnice grupacije, tako da moguće je da su oni isto tako sve sada eto odlučili na novo snižavanje rejtinga. Znači li to bankrot za Agrokor? Ne, kao tako ne. To je utvrđivanje teškog stanja. Svjedoci smo sad zašto i kako. Ne, oni ukazuju znači na potrebu na to da treba sprovesti operativne mjere na što se tiče tekuće likvidnosti, odnosno određenja za ukupno financiranje, odnosno refinanciranje u ovom jednom razdoblju ove i sljedeće godine, da bi grupacija kao takva mogla i dalje uredno poslovati. Već smo danas svjedočili potopu nekih dionica Agrokorovih tvrtki. Kako će ova najnovija informacija utjecati, hoće ili dodatno pogoršati, dodatno označiti pad dionica Agrokora koji je nakon niskim granima? Pa kao što znamo, znači na Zagrebačkoj burzi su prisutne neke od dionica članica grupacije. Na međunarodnim tržištima kapitala imamo prisutne tri obveznice od grupacije. Da, prisutno je bilo danas daljnje snižavanje cijena i kako obveznica, tako i dionica. To je u stvari pokazatelj, ajmo reći, nepovjerenja onih koji trenutno imaju te vrijednosnice u razvoj, ajmo reći, nekakvih planova, odnosno aktivnosti koje će biti poduzete od strane menadžmenta ili odbora vjerovnika sada ili ukupnih odbora koji bi činili i vjerovnici, i dobavljači, i možda i predstavnici Republike. Tako da na taj način to je sad trenutno ono što čini. Jednostavno uvijek je to tako. Kad je neka određena neizvjesnost, onda nažalost su prisutne tendencije snižavanja cijena samih vrijednosnica. Ne? Iz VTB banke su najavili da zapravo već duže vrijeme očito traje to lažiranje financijskih izvješća i da je za to odgovoran vlasnik, ali i menadžment koji su, kažem, lažirali financijska izvješća, i da je to upravo pridonijelo ovom današnjem financijskom stanju Agrokora. Znači li to kraj i za Ivicu Todorića, ali i za cijeli menadžment i upravu? Pa hoće li to, recimo, VTB banka je drugi najveći vjerovnik nakon Sberbanke, hoće li oni zahtijevati smjenu, da. Kompletni odlazak, dakle, cijele uprave, ali i Todorića? Mislim da moramo prvo dobiti konkretnu i potvrdu oko takve situacije. To jesu ozbiljne indikacije, ali kažem, moramo dobiti konkretne potvrde bilo od strane sada ili revizora ili ljudi koji rade na restrukturiranju ili na kraju krajeva od predstavnika pravnih institucija. To je ono što je prvo, da bismo stvarno mogli se suglasiti da je to tako bilo, ne znam, bilo u nekoj bližoj ili relativno daljoj povijesti. Ovisno o takvim aktivnostima, onda naravno slijede, nažalost, ako gledamo worst case scenario, onda slijede mnogobrojne mogućnosti. Od tužbi investitora koji su investirali u dužničke papire, u obveznice, od tužbi oni koji su investirali u poseban ovaj segment peak loan derivata, ja to tako zovem, ne, kreditora i tako dalje. Jer šta je na stvari? Kad vam primjerice revizor da mišljenje, odnosno obavi reviziju godišnjih izvještaja, utvrđuje se onda koliko je to u suglasu sa nekim pravima, obvezama koje su bile definirane u sklopu izdavanja vrijednosnih papira. Ako to se utvrdi post da to nije bilo tako, kažem, onda i sukladno izdanju prospekta i sukladno pravnim legislativama, nažalost, onda postoje objektivne okolnosti i mogućnosti da se poduzimaju različite aktivnosti kako u kontrakciji protiv vlasnika ili menadžmenta, odnosno, a na kraju krajeva i revizora i tako dalje, oni koji su bili uključeni u taj proces. Tijekom dana dobili smo informaciju kako je jedna velika tvrtka danas aktivirala zadužnice zbog prisilne naplate duga. Vlasnik te tvrtke za N1 nije želio to ni potvrditi ni demantirati. Rekao je samo da još u prosincu mjesecu prestaje isporučivati Agrokoru robu zbog neplaćenih dugova. Ako se ova informacija pokaže točna, slijedi li sad jedna spirala i ostalih dobavljača i suradnika? Nažalost, mogu reći moguće, da. To je moguća situacija, da, i u tom kontekstu, u stvari, ajmo reći, ovaj zakonski okviri koji su bili pripremani ili su sad pred završetkom, imali su u smjeru toga da se ne dozvoli jedan takav scenarij. Da li je bilo potrebe za time, to svatko onaj ko je u određenom trgovinskom odnosu samostalno odlučuje. Ne? Činjenica je, znamo koje su određeni fakti u odnosu na potraživanja, rokove i tako dalje, ali osobno ne bih volio da se ide u tom smjeru, jer na kraju krajeva mislim da ako se ide na taj način
nitko od toga neće profitirati. Niti oni koji su s jedne, odnosno, ajmo reći, s druge strane. Ne? Treba li vlada sad u ovom trenutku ipak pričekati s donošenjem ovog zakona, koji se ovako kolokvijalno već zove Lex Agrokor, dok se ne raščisti ova sad situacija? Koliko su sad vlade zapravo na neki način su vezane ruke? Vis-a-vis ove informacije da je Todorić zapravo jučer skoro postignuo sporazum sa bankama, a onda ipak, ako je to točno, išao za nekom svojevrsnom, pa ne bih rekla ucjenom, ali radije ću onda s vladom krenuti u spašavanje tvrtke nego s vama. Po mom osobnom mišljenju mislim da ne bi trebalo sad pričekati, trebalo bi dati zakonski okvir iz jednostavnog razloga što se radi o kompaniji koja svojim brojkama i veličinama je izuzetno značajna ne samo za hrvatsku ekonomiju nego i za regionalnu ekonomiju. I u tom kontekstu mislim da je u interesu bi ipak bilo sviju da postoji određeni zakonski okvir. Jer kažem, ako toga nema i ako se krene u jednu stihiju ili bilo što drugo, bilo s jedne ili s druge strane, kažem, u konačnici nitko neće na dobrobit doći. Ne? Tako da mislim da u tom kontekstu treba vidjeti, naravno, koliko je zakonsko rješenje, da zakonsko rješenje bude takvo da omogući da i relevantni predstavnici kreditora, vjerovnika, investitora u vrijednosnice, dobavljača, zaposlenika budu prisutni, ali s druge strane isto tako da postoji jedna doza potrebe operativnosti da se mogu donositi odluke, da se može krenuti, kako bi rekli već jučer, u stvari da se poslovanje ukupno stabilizira, restrukturira, govorimo primarno o financijskim okvirima. I zašto? Zbog toga da bi onda u konačnici ipak u tom budućem vremenu se dobio jedan odnos koji će biti i na interes možda budućeg vlasnika, suvlasnika, odnosno postojećih dobavljača, postojećih investitora i isto tako budućih. Vratimo se samo na ovu vijest koju smo primili. Znači, već su i kreditne agencije reagirale na ovu situaciju sa Agrokorom. Moody's je dakle snižio izglede Agrokorove na CAA1. Uh-huh. Vi ste rekli da to ne znači bankrot, ali da li je to najniža ocjena? Ne, ima. Mislim, aha, po skalama nije postoje... Nije dosegnuto samo dno još. Po skalama postoje još, mislim, objektivna činjenica postoje još niži rangovi, takozvani, ne? Naravno, budno ćemo pratiti što će se dalje događati s tom tvrtkom. Gospodine Japunčiću, hvala vam puno na ovoj analizi i gostovanju u našem Dnevniku. Hvala vama. I prije ove vijesti, stanje Agrokora ponovno je srušilo danas dionice na Zagrebačkoj burzi. Za to vrijeme u vladi intenzivno pripremaju zakonski okvir, takozvani Lex Agrokor, koji bi na sjednici trebao biti već u petak. U Mostu tvrde da ništa o tome ne znaju, a oporba zbog ozbiljnosti cijele situacije poziva vladajuće da se konačno dogovore. Ono što je ovih dana bio samo uznemiravajući žamor da je Agrokor lažirao svoje bilance, na prvi pogled sad dobiva potvrdu u izjavama Jurija Solovljeva, drugog čovjeka ruske VTB banke, da teret dugova nije u potpunosti prikazan u Agrokorovim bilancama. Cijene Agrokorovih dionica strmoglavile su se povlačeći za sobom i Crobex. Jamnica je bila potonula i preko 17%, no do zaključenja trgovine ipak se oporavila na i dalje gadnih -5,6%. Vlada je na udaru kritika zbog Lex Agrokora koji predviđa preuzimanje upravljačkih prava od posrnulog vlasnika, no očito nema izbora, stavljena je pred zid. Nije ništa sporno nego obrnuto. Ako želite da vlada ne radi ništa, da ode na godišnji odmor do lokalnih izbora, možemo onda pustiti stvari stihiji pa ćemo vidjeti kako bi to završilo. Još bi žešći napadi bili da samo prepusti Agrokor i njegova radna mjesta. Pitanje je do duše, mogu li se koalicijski partneri oko toga složiti? Meni je najviše sporna naznaka da bi određeni postupak izrade plana restrukturiranja trajao 365 dana. U 365 dana uruši se cijeli gospodarski sustav kada imamo takvu tvrtku u pitanju. Zato nam je želja danas pozvati ih da sjednu za stol prvo između sebe, da se jasno dogovore šta žele, da skupe nakon toga prvenstveno predsjednik vlade, jer je ovo državni problem. Da skupi za isti stol dobavljače, vjerovnike, Agrokor, jer očito je problem u komunikaciji između svih njih. Znam da mi koji bismo trebali vrlo skoro odlučivati, taj predlog zakona nismo vidjeli. Prvi put će potpredsjednik vlade Kovačić koji je iz kvote Mosta vjerojatno u četvrtak tek vidjeti na užem kabinetu vlade cjeloviti prijedlog. Vlada je ubrzala u drugu, no današnji razvoj događaja sve ubacuje u petu. Nervozu dobavljača bit će teško primiriti, a možda i paniku. Mi prije svega bi htjeli dakle, da Agrokor, njegov vlasnik, njegova uprava, njegovi potencijalni kreditori, dakle investitori, vjerovnici, pronađu rješenje koje bi dovelo do svježe likvidnosti, rješavanja obaveza prema dobavljačima, osiguravanje rada kompanije, generiranje novih prihoda i naravno osiguravanje
sigurnost zaposlenika. To je temeljni cilj i to je ono što država može željeti. Tragom informacije da je jedna velika tvrtka danas aktivirala zadužnice zbog prisilne naplate duga. U razgovoru se nijedan vlasnik to nije želio potvrditi ni demantirati, ali jest potvrdio da je još u prosincu Agrokoru zbog neplaćenih dugova prestao isporučivati robu. No to si mogu priuštiti samo oni najveći. Potres u Agrokoru trese cijelo gospodarstvo. Danas je među 10 dionica s najvećim prometom samo jedna u zelenom, Atlantska plovidba. A ako ste se možda zabrinuli za budućnost hrvatskih banaka, odmah ćemo vas utješiti. Naš bankovni sustav je dovoljno jak da bilo kakve i najgore pretpostavke dobro prežive. Znači, kapitaliziranost hrvatskih banaka je vrlo visoka. Mi imamo 23% praktički kapitalnu adekvatnost. Što je više od prosjeka eurozone. Nažalost, Središnja banka u Hrvatskoj ne može ništa. Ona prati samo ono što je po zakonu neposredni zadatak. Stabilnost bankarskog i financijskog sustava u cjelini. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Brexit je službeno pokrenut. Predsjednik Europskog vijeća Donald Tusk primio u Briselu pismo britanske premijerke Therese May kojim je aktiviran članak 50 Lisabonskog ugovora. Tusk je na Twitteru objavio: nakon 9 mjeseci Ujedinjeno Kraljevstvo je izrodilo Brexit. Objavljena je fotografija kako prima pismo iz ruku britanskog veleposlanika pri UE-u Tima Barrowa. Pismo sadrži britansku obavijest da želi aktivirati članak 50 Lisabonskog ugovora koji zemlji koja to želi omogućuje napuštanje Unije nakon 2 godine pregovora. Theresa May o odluci je govorila u britanskom parlamentu. It is a plan for a new deep and special partnership between Britain and the European Union. A partnership of values, a partnership of interests, a partnership based on cooperation in areas such as security and economic affairs. And a partnership that works in the best interests of the United Kingdom, the European Union and the wider world. Because perhaps now more than ever, the world needs the liberal democratic values of Europe. Understand that there will be consequences for the UK of leaving the EU. And that is why, while we are leaving the institutions of the European Union, we are not leaving Europe. We will remain a close friend and ally. We will be a committed partner. We will play our part to ensure that Europe is able to project its values and defend itself from security threats. There is no reason to pretend that this is a happy day, neither in Brussels nor in London. Paradoxically, there is also something positive in Brexit. Brexit has made us, the community of 27, more determined and more united than before. There is nothing to win in this process, and I'm talking about both sides. In essence, this is about damage control. We already miss you. Thank you and goodbye. Evo i prvih reakcija iz Europskog parlamenta. Iako u potpunosti cijenimo demokratsku volju britanskog naroda, danas nije dobar dan za Europu. Kao što znate, danas je premijerka May službeno aktivirala članak 50 Lisabonskog ugovora. To je početak teških i složenih pregovora kako bismo definirali uvjete odlaska Ujedinjenog Kraljevstva. Tijekom sastanka predsjednika razgovarali smo o pozicijama Europske unije u pregovorima. Zalažemo se za otvorenu debatu na plenarnoj sjednici Europskog parlamenta izglasat ćemo naše početne stavove.
Temeljno načelo, kao što je predsjednik već rekao, je to da moramo se boriti za naše građane. Za građane u Velikoj Britaniji, ali i Europskoj uniji. Za nas je to apsolutni prioritet. Dakle, prava građana moraju biti na prvom mjestu i mislimo da to mora biti prva točka kojom se trebamo baviti tijekom pregovora. Evo kako su službeni početak razduživanja komentirali građani Velike Britanije. Glasali ste za izlazak? Da, žalite li sada? Žalim. Zašto? Što se sve stranke sada oko toga svađaju, a nitko zapravo ne zna što im je činiti. A ja se ne osjećam ugodno zbog te odluke i mislim da trebamo ponoviti referendum. To je odlična stvar. Zašto? Trebamo sami donositi odluke kao zemlja, a to se nije dogodilo već godinama. Ne žalite zbog ove odluke. Nipošto. Zadovoljna sam zbog Brexita. To je dobra odluka za našu zemlju. Sada ćemo imati vlastita pravila i regulativu. Kontrolirat ćemo svoje granice, a znam da to puno ljudi želi. Premijer Plenković rekao kako će Hrvatska najmanje osjetiti posljedice Brexita jer je i najmlađa članica. Premijer inače sljedeća dva dana boravi na Malti. Osim susreta s premijerom i predsjednicom države, Plenković sutra sudjeluje na samitu europskih pučana na kojem će zasigurno jedna od tema biti Brexit. Ovdje su Britanci u Uniji, odlučivali su onome što imaju, pustili su da im manipulatori, oni koji govore neistine u javnom prostoru kao što je Nigel Farage i njemu slični, da im kontaminiraju javni prostor i da uvjere većinu Britanaca da je bolje izaći nego ostati, a oni su imali izuzetno dobar status, velike koristi i mislim da je to jedna velika greška i da od ovoga će najviše negativnih posljedica imati samo Ujedinjena Kraljevina. Važno je da proces integracije i stvaranja onih zemalja koje su ambiciozni bude uključiv. Dakle, da se to ne pretvori u scenarij gdje veliki, utemeljitelji, moćni imaju nekakav uži krug koji onda vodi Europu u jednom smjeru, a mali se kasnije ili ne priključuju. Evo kako je temu Brexita i ponašanje Velike Britanije u sljedećem razdoblju za N1 komentirao profesor s Fakulteta političkih znanosti Zoran Kuralić. Oni bi mogli raditi u stvari pregovore jedan na jedan sa određenim državama i u stvari paralelno raditi dilove i ucjenjivati. Prema tome, ja mislim da ono što će taktički biti presudno da se to odmah eliminira u samom početku. Ne bude li Europska unija to napravila, mogu bi show biti puno spektakularniji nego što ga očekujem. Sigurno će biti račun prilično velik, ovaj startni račun će biti velik, govori se mislim o 52 bilijona eura ili 60 bilijona funti, to su strašni novci koji bi Britanci trebali platiti. Dakle, ima se o čemu razgovarati dvije godine i bez ikakve priče. No, nešto je u interesu svih strana. Dakle, ja ne vjerujem da će se bilo kakav trade deal ispregovarati i da će ga iko pregovarati. Dakle, ovo što govore Britanci, mislim, to su priče koje mislim da imaju, očigledno su lokalno uspjele. Ja mislim da je to realno što će se dogoditi. Da postoji prelazno rješenje. Dakle, da nakon dvije godine, kada jednom izlazi Velika Britanija, sigurno iz Europske unije, da postoji taj prelazni period, to je ono što oni kažu da ne padnu s litice, dakle da ne dođe do rasula. I to je u interesu jedne i druge strane, zato što stvarno financijske usluge za čitavu uniju radi London, prema tome City na neki način mora imati aranžman koji je u interesu svih. Drugo, pazite, mi imamo aranžmane s njima koji su vojni kroz NATO, sigurnosni kroz NATO i tako dalje. To su sve strašno važne stvari koje se moraju izbalansirati inteligentno u strani u interesu oba dvije strane. Škotski parlament sinoć je dan prije službenog pokretanja Brexita sa 69 glasova za i 59 protiv podupro zahtjev svoje premijerke da od Londona zatraži organiziranje novog referenduma o neovisnosti, drugog nakon što su se 2014. škotski glasači izjasnili za uniju s Britanijom. Bez Brexita, za koje je glasalo 52% Britanaca, ali ga je odbacilo 62% škotskih birača, škotska premijerka ne bi tako rano zatražila organiziranje novog izjašnjavanja o samoodređenju, no kako kaže, okolnosti su se sada promijenile. Ona se nada održati referendum krajem 2018. ili početkom 2019. a to znači prije završetka pregovora o izlasku Ujedinjenog Kraljevstva iz Europske unije, na što će Theresa May teško pristati. U pokrajinskom parlamentu većinu čine pristaše neovisnosti škotske nacionalne stranke SNP-a.
Scotland's future should be in Scotland's hands. That is what this debate is about, the future of our country, how we best harness our potential as a country and overcome the challenges that we face. Because this isn't the serious plan of a reasonable government. It's the SNP cooking up the same old recipe for division. You take one unworkable proposal, you add in some greens, you stir in the grievance and you bring it to the boil. And it might have worked once, it might have done. But let me tell the First Minister this, it is stinks and the people of Scotland aren't buying it. Vraćamo se temama iz Hrvatske. Dugovi u zdravstvu ponovno su dosegnuli razinu zbog koje su se hitno sastali resorni ministar i predstavnici veledrogerija. U ovom trenutku oni premašuju 2,5 milijarde kuna, pa će se u cijelu priču morati uključiti i ministar financija. Počela je akcija gašenja požara u veledrogerijama. Tako ministar zdravstva Milan Kujundžić sam opisuje dogovore s predstavnicima veledrogerija kojima država duguje novac za isporučene lijekove i medicinski materijal. Znači, dugovi su 2,5 milijarde kuna, međutim puno je veći problem taj što neke bolnice plaćaju svoje obaveze 700, 800, 900 ovoga dana. Ministar za sada nudi samo razgovor. Svjesni su i oni i mi da nažalost zdravstvo košta, da u ovome trenutku nema dovoljno količine novca koje možemo plaćati ovako visoku razinu medicine i da mi kao narod moramo tražiti konsenzus i rješenje s jedne strane u racionalizaciji, a druge nadasve u povećanju iznosa kojim ćemo zadržati visoku kvalitetu zdravstvenog sustava. Predstavnici veledrogerija će s ministrom opet razgovarati za tjedan dana, a imaju i konkretan iznos kojeg za početak traže. Odnosno, koja je to injekcija financijska koja bi se trebala tek sad odmah ubrizgati? Jesmo, ministar nas je pitao ovoga to pitanje. Mi smo rekli da injekcija od cirka 500 milijuna kuna bi u ovom trenutku nas kratkoročno ovoga zadovoljila. Tako nećemo dugoročno riješiti problem. Za dugoročno rješenje problema ipak je potrebna jedna temeljita reforma zdravstvenog sustava, a to ipak, složit ćete se, nije u domeni veledrogerija. Kujundžić zato poruku prenosi u vladu, premijeru i ministru financija. Nakon sastanka dolazi s umirujućom porukom. Da pacijenti neće osjetiti, lijekovi će biti normalno isporučivani prema bolnicama, a s druge strane ministar financija je uzeo na sebe da će pokušati iznalaziti sredstva postupno kako bismo zatvarali dugovanja. U kojim nekim vremenskim rokovima? Oni nisu sada precizirani, u svakom slučaju započete će biti isplate u narednim mjesecima. Podmirenje svih dugova omogućilo bi pak razgovore s veledrogerijama o nižim cijenama lijekova, što bi, kaže Kujundžić, pojeftinilo cijeli zdravstveni sustav. Antonio Zavada, N1 Zagreb. Ovaj saziv Sabora dobio je svoje prvo istražno povjerenstvo i to za Imunološki, čija je prva sjednica održana danas. Povjerenstvo bi trebalo utvrditi tko je odgovoran zbog stanja u kojem je Imunološki danas. 15 članova definiralo način rada, a na sljedećoj sjednici definirat će i dokumentaciju koju će zatražiti te osobe koje će ispitati. Istovremeno, stručno povjerenstvo kojeg je oformila vlada, čiji je zadatak bio ispitati isplativost raznih scenarija za budućnost Imunološkog zavoda, završila su s radom. Stav vlade je sljedeći. Na novoj lokaciji sa novom opremom nastaviti proizvodnju derivata krvi. To je dio kojega je do sada radio Imunološki zavod, a što se tiče cjepiva, to je visoko rizičan posao za što će trebati obaviti dublje konzultacije i eventualno pronaći partnera za to. Jer je preveliki rizik uložiti novce za nešto za što niste sigurni da ćete sutra moći prodati. Neke rokove, neke planove? Nema rokova u smislu cjepiva, a što se tiče proizvodnje derivata plazme i faktora zgrušavanja, ja vjerujem da bi već negdje u ovoj godini trebali krenuti financijsko-izvedbeni oblici. Mostov prijedlog izmjena zakona o državnim arhivima prošao je prvo čitanje. Bitka je dobivena, ali ne i rat koji se javno negira. Naime, do drugog čitanja još nije sigurno hoće li se pred zastupnicima na kraju naći dva zakona, i one Mostov i one koji priprema Ministarstvo kulture. 114 glasova za, 3 suzdržana, nijedan protiv. 3 suzdržana bila su zastupnika HSS-a, no otvaranje arhiva do 1990. podržali su na Mostov prijedlog i HDZ i SDP.
Vrana vrani sigurno oči neće iskopati i cijela priča oko arhiva, isto kao priča oko lustracije, ako se sjećate, jednostavno mazanje oči i dizanje tenzija pred lokalne izbore. Ne, nama je interes istina, ja mislim da se mi možemo krenuti u budućnosti samo s istinom. Ne možete reći da smo ga ipak podržali jer smo mi od početka govorili da ćemo ga podržati, HDZ ga ipak podržao. Pa kao što sami znate, nekoliko navrata kad su traženi podaci da je glavni tajnik SDP-a nije dao suglasnost da se otvore i učine dostupnim pojedini dosijeji. Neka gospodin Bačić pošalje zahtjev za dosije svog kuma Šeksa, pa onda će vidjeti to će ga dobiti ili neće. Most tvrdi da će njihov prijedlog zakona Bačića i Bauka konačno pomiriti. HDZ se prigovara da nešto opstruira zbog ljudi koji su bili u komunističkoj partiji pa su sada u njihovim redovima. SDP-u se prigovara da je on nasljednik te komunističke partije. Ja mislim da ovaj zakon će evo, na neki način stignuti stigmu sa tih dvije političkih stranaka i da je to dobro. Iako je MOST-ov prijedlog izmjena zakona o arhivima prošao u drugo čitanje, kad idući put dođe pred zastupnike mogao bi izgledati potpuno drugačije. Stranka parlamentarne većine predlaže zakon da Vlada Republike Hrvatske u kojoj ta stranka participira daje relativno negativno mišljenje na zakon, da unatoč tome klubovi zastupnika koji čine parlamentarnu većinu podržavaju taj zakon u prvom čitanju, a imaju velike primjedbe na njega u drugom čitanju. HDZ traži da se do drugog čitanja usvoje primjedbe Vlade ili još bolje, novi zakon o državnim arhivima na kojem paralelno radi Ministarstvo kulture. Naši kolege iz MOST-a imaju još određeno vrijeme da pogledaju takve primjedbe, da sagledaju važnost tih primjedaba kako ne bismo bili primorani ovdje u Saboru odlučivati o zakonu koji je vjerojatno protuustavan. Ako ćemo vidjeti da će biti opstruiranja neki s druge strane, naravno da to nećemo podržati, ali to uvijek morate imati u obzir da MOST ima 15 ruku, ne 76 ruku, ali mi ćemo insistirati na svom prijedlogu zakona. To je sad jedna utrka s vremenom MOST-a i Ministarstva kulture, odnosno vjerojatno utrka s vremenom bivšeg ministra kulture i sadašnje ministrice kulture. Za svako smo otvaranje, osim kad je propuh. A ovaj zakon mogao bi napraviti veći propuh među vladajućima nego u tajnim dokumentima. Nikolina Zavišić, N1 Zagreb. Zakon o poticanju zapošljavanja koji je s primjenom počeo početkom ovog mjeseca diskriminira građane starije od 30 godina jer ne mogu pristupiti mjeri stručnog osposobljavanja, tvrdi oporba. Diplomirani stručnjaci su pred zidom. Na tržište rada ne mogu jer nemaju državni ispit. Maja je s 30 godina upisala edukacijsko-rehabilitacijski fakultet i u roku od 5 godina stekla diplomu. Na Zavodu za zapošljavanje joj ne mogu pomoći u pronalasku posla jer nema stručni državni ispit. Zbog svojih godina škola u kojoj sam aplicirala na natječaj je dobila sredinom veljače odbijenicu za mene, tako da ja zapravo ne mogu na stručno osposobljavanje jer ne ispunjavam uvjete, a taj uvjet je zapravo imam više od 30 godina i sad sam se našla zapravo pred jednim zidom jer ne znam što dalje, stručni ispit ne mogu položiti. Medicinska sestra iz Slavonskog Broda stručno osposobljavanje je prošla, ali je kasnije završila dodatno obrazovanje za radnog terapeuta. Stručno se osposobiti drugi put, ali za drugu kvalifikaciju prema sadašnjem zakonu ne može. Ministar mi je odgovorio da idem volontirati, da je to jedino rješenje za moj problem, što ja zapravo po zakonu ne mogu, da bi tako kršila zakon. Pošto volontirati mogu samo 3 mjeseca, 40 sati tjedno, a moj praktički staž trajati 12 mjeseci, 8 sati svaki dan. A kada smo to upitali ministra, lopticu je prebacio na SDP-ovu vladu koja je i donijela mjeru stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa, ali tada nije bilo dobne diskriminacije. Još jučer su bili na vlasti. Baš i nisu, prošla vlada je bila HDZ-ova i MOST-ova. Još jučer, kad sam rekao jučer, znači prije godinu dana, dakle, Bog im je sada prosvijetlio pamet, znači sve to su mogli napraviti, mi ćemo
napraviti u narednim mjesecima, pojednostavniti ljudima prekvalifikaciju. Resorni ministar Ćorić pred kamere nije želio. Mjera stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa namijenjena je zapošljavanju osoba do navršenih 30 godina iz razloga što je to skupina mladih osoba kojoj je potrebna dodatna podrška kako bi se unaprijedio njihov položaj na tržištu rada. Ministarstvo rada i mirovinskog sustava zalagat će se za povratak instituta pripravništva koji je godinama bio potpuno zanemarivan te ga je umjetno zamijenila mjera stručnog osposobljavanja. Točan broj kvalificiranih stručnjaka koji su zapeli u sustavu iz kojega ne mogu nikamo još se ne zna, ali pokrenuli su inicijativu promjene. Nije im toliko važno hoće li se zvati SOR ili pripravništvo, važno je da mogu jednostavno do stručnog ispita. Jest u stvari polagati stručni ispit, dakle nama nije primarno da isključivo bude SOR ta mjera koju mi moramo proći, ali u ovom momentu, obzirom da nam ne preostaje drugo, a taj važeći zakon o poticanju zapošljavanja, nas diskriminira po dobi, tražimo dakle da nam se taj, ajmo reći da se ta norma koja je proizvela diskriminirajući učinak ukine. SDP je zatražio ocjenu ustavnosti zakona o poticanju zapošljavanja jer tvrde diskriminira. Ako smo mogli studirati pod istim uvjetima kao i naše mlađe kolege i kolegice, znači položiti sve ispite i steći naše diplome, ja magistar socijalne pedagogije, neka od socijalnog rada ili nešto, zašto onda ne bismo mogli isto kao i oni imati stručno osposobljavanje ili bilo kako da to nazove, uglavnom da nešto radimo, da se možemo steći nekakvo iskustvo, položiti stručni ispit i onda konkurirati na tržištu rada. U međuvremenu, žrtve ovakve birokratske situacije pitaju se kako je moguće da žive u takvoj državi. Mirela Bačić, N1, Zagreb. Kada je financijska pismenost u pitanju, građani su nakon provedenog istraživanja HNB-a dobili mršavu trojku. Najmanje pismeni mlađi su od 19 i stariji od 60 godina. U povodu svjetskog tjedna novca, guverner HNB-a odvojio je nešto vremena u svom krcatom rasporedu i posvetio ih srednjoškolcima radi podizanja razine financijske pismenosti. Financijski pojmovi na ploče u hrvatskim školama rijetko se pišu. Znaš li ti što je PDV? Da, to je postotak na neku cijenu koju uzima država. Gdje si to naučila? Od mame. Zanimalo me što to znači na računu, pa sam je pitala. Davide, imaš račun u banci? Imam. Kako? Imam, znači, mogu mi sjedat novci. Znaš li kakav točno je to račun? Je li to tekući račun? Ja mislim da je tekući. Učenike se ne uči ni kako donijeti odluku kupiti nešto ili ne. Je li preskupo i može li si osoba to uopće priuštiti? Upravo su mladi do 19 godina najlošije riješili testove poznavanja financija i donošenja financijskih odluka. No ni stariji se nisu pokazali boljima. Ukupna ocjena za sve dobne skupine mršava je trojka. Jesi nedavno nešto kupila za što zapravo onako iskreno misliš da je preskupo? Da, hlače jedne. Onako 700 kuna, ali okej. Okay. Lijepe hlače. A da imaš svoj novac, da ti zarađuješ, bili da li 700 kuna za njih? Pa ovisi koliko zarađujem. Istraživanje je pokazalo da građani Hrvatske ne poznaju dobro pojmove, no da još lošije donose financijske odluke. Tako su se primjerice početkom 2000-ih mnogi poveli za manijom kupovanja dionica, koje kasnije nisu prodavali, pa su u vrijeme globalne financijske krize izgubile vrijednost. Ljudi često idu za višim povratom ili nižim kamatnom stopom, prihvaćajući veće rizike, iako su generalno svjesni da takvi rizici mogu postojati. Najveće greške se dešavaju na onoj tradicionalnoj razini, odnosno nerazmjeru između naših potreba i naših financijskih mogućnosti. Mnoge zapadne europske zemlje već godinama obrazuju upravo u tom području, pa i generacije izrastaju u financijski odgovornije građane. U školi smo nešto jako sitno pričali o ekonomiji generalno, ali nikad nam niko nije prišao sa ono konkretno ovo banka radi, ovo me ona služi, ovo me služi kredit, ovo me služi kartica. Ove godine ili sljedeće godine će svako od nas postati punoljetan i otvoriti vlastiti račun kojim neće znati upravljati i dovest će se u velike probleme zato što školski sustav u Hrvatskoj ne funkcionira. Dio nastavnika od 2010. prošao je usavršavanje u tom području. To pretpostavlja da će financijska pismenost ući u jedno od temeljnih kompetencija, a to je poduzetnička, i da će se realizirati kao međupredmetna tema ili interdisciplinarni sadržaj u sklopu različitih predmeta na svim razinama osnovne i srednje škole. Da bi doista bilo tako, financijska pismenost mora postati dio nastavnih kurikuluma. Cjelovita reforma obrazovnog sustava prilagođena današnjem vremenu u Hrvatskoj se i dalje čeka. Ana Mlinarić, N1, Zagreb.
Upravo smo primili informaciju iz Agrokora, stiglo je priopćenje. Naime, Agrokor tvrdi da će uskoro izaći s objavom koja će biti vezana u sve relevantne činjenice, trenutno stanje i buduće korake kompanije. Ne bismo komentirali razne zaključke i vizije o budućnosti Agrokora, stoji u kratkom priopćenju. U ovom trenutku odmah odlazimo do Iblerova trga gdje izjavu daje predsjednik stranke Davor Bernardić. Provedba obrazovne reforme na razini gradova i općina. U Hrvatskoj SDP želi osigurati da djeca u Hrvatskoj imaju jednake uvjete svugdje. Djeca u Hrvatskoj koja idu u školu u općinama i gradovima koje su slabije razvijene nemaju jednake uvjete, pogotovo ako im njihovi roditelji imaju manju dubinu džepa. I naš zadatak je da osiguramo u Hrvatskoj jednake uvjete za svu djecu. Hrvatska konačno mora postati dobra za svu djecu i zato najavljujemo projekt provedbe obrazovne reforme na razini općina i gradova u kojima će SDP preuzeti odgovornost nakon lokalnih izbora. Ono što je izuzetno važno istaknuti je da želimo kroz obrazovnu reformu ujednačiti standarde i kriterije u vrtićima i školama u cijeloj zemlji. Da želimo osigurati jednake uvjete za djecu, bez obzira da li su im roditelji bogati ili siromašni i bez obzira da li su im općine razvijene ili nerazvijene. Ono što želimo, želimo osigurati jednaku opremljenost škola i vrtića po cijeloj Hrvatskoj, adekvatno plaćene profesore za rad sa djecom, adekvatno plaćene profesore za rad sa talentiranim učenicima, besplatan produženi boravak za djecu u školama i ono što je iznimno važno, promjenu kurikuluma tamo gdje je to moguće, kao u Rijeci uvođenje građanskog odgoja, poduzetništva ili umjetničkog odgoja. Detaljne programe ćemo predstaviti u petak ovdje na našoj preskonferenciji u 11.30. u sjedištu SDP-a. Cilj nam je dakle da sva djeca u Hrvatskoj imaju jednake uvjete, odnosno jednaki pristup obrazovanju. Bez jednakih uvjeta u obrazovanju nema društva jednakih mogućnosti koje u Hrvatskoj želimo graditi. Danas smo podržali otvaranje arhiva, ali ono što je dojam je da se vladajući više žele baviti 41. i 45. nego 2017. i 2021. Umjesto da se bavimo budućnosti, kako osigurati djeci bolji standard, kako da Hrvatska postane opet dobra za djecu, mi se bavimo prošlosti i vraćanjima tema koje su davno prestale zanimati mlađe generacije, ne samo hrvatskih ljudi, nego i hrvatskih političara. Prema tome, suočimo se sa budućnošću i napravimo bolje uvjete za djecu u Hrvatskoj kroz provođenje obrazovne reforme na lokalnoj razini. Naši kandidati i naše kandidatkinje u općinama i gradovima imaju detaljan program provođenja obrazovne reforme na lokalnoj razini. Evo, sada će Siniša, vezano za ovu temu koja vas zanima, Agrokora, onda možemo odgovoriti na par pitanja. Evo. Hvala lijepo. Druga tema je ono što je, reći ću, presudno za, pa nije presudno, ali vrlo važno za hrvatsko gospodarstvo, je pitanje Agrokora i novih okolnosti koji se, reći ću, svaki dan otvaraju. Dakle, SDP poziva nadležne institucije u Hrvatskoj, dakle i Poreznu upravu, i DORH, i HANFA, da zapravo istraže da li postoje kakve financijske makinacije oko Agrokorovih bilanci. Dakle, što, nažalost, kažem nažalost, u zadnje vrijeme je sve više takvih informacija. A te informacije će u konačnici štetiti i zaposlenicima Agrokora i dobavljačima, posebno onom trećem krugu dobavljača koji sa svojim prihodima, možda i čak preko 80% ovise ne isključivo Agrokoru, nego o tvrtkama koje su najviše izložene poslovanju Agrokora. Samo financijsku situaciju, dakle više manje svi znate, dug prema dobavljačima, dug prema bankama koji je negdje isti 16-17 milijardi kuna. I naša jasna je poruka da Vlada Republike Hrvatske ne smije donositi zakon
koji ide isključivo u korist jednog poduzeća, koji je u suprotnosti s europskim pravom i koji u konačnici može sve nas, dakle građane Republike Hrvatske, skupo koštati. Kad kažem skupo koštati, govorimo 6-7 milijardi kuna koliko mogu biti odštete ako država na taj način jedinstveno, dakle što je nepoznato u europskoj pravnoj praksi, preuzme upravljanje nad Agrokorom. Dakle, to može biti kratkoročno, što ja povezujem sa lokalnim izborima, smirivanjem situacije, ali ne dugoročno, nego srednjoročno, dakle to nam se može svima obiti o glavu. Tako da hrvatski porezni obveznici, proračun, umjesto da ulaže u obrazovanje, što je SDP-ova proklamirana politika, ili u zdravlje ili zdravstvo, u budućnosti, dakle u godinama koje dolaze, moraju zbog tužbi banaka, fondova, za koje je mjerodovno holandsko, to jest nizozemsko pravo, plaćati penale zbog takvog odnosa vjerovnicima Agrokora. Dakle, to je jednostavno nedopustivo i to je suprotno interesima Republike Hrvatske. Hvala. Da nastavimo pa ćemo... Agrokor ili? Agrokor. Da, recite. Moody's je snizio, ako se ne varam, i kreditni rejting iznova Agrokoru. Koliko u cijeloj ovoj situaciji uz vijesti iz Rusije o bilancama, vladinom pripremanju zakona, banke ruske, sve znamo, sada još i kreditni rejting? Pa gledajte, vrlo velike odgovornosti sadašnjeg ministra financija, gospodina Marića, dakle koji je bio zadužen za financije u Agrokoru, iako se dokaže, na što ne mogu ja niti predviđati, niti utjecati, dakle da postoje određene financijske makinacije, dakle oko friziranja bilanci Agrokora, dakle postavlja se otvoreno pitanje odgovornosti Zdravka Marića, koji je sada ministar financija. Ne samo zbog Agrokora, ja ću vas podsjetiti da ministar financija je odgovorna osoba u Vladi Republike Hrvatske, koja sukladno, a reći ću nekoj zajedničkoj europskoj politici, mora odgovarati svojim potpisom za proračun Republike Hrvatske, za deficit. I još jednom da vas podsjetim da mi još uvijek nismo izašli iz mjera prekomjernog deficita. Sjetite se kako je Grčka uz potporu nekih financijskih svjetskih globalnih fondova frizirala svoje bilance. I što se dogodilo 3-4 godine kasnije? Ne bih želio, ni kao član SDP-a, ni kao građan Republike Hrvatske, da takvog čovjeka imamo u vladi, ako se to uspostavi da je to točno, dakle, koji može se tako igrati sa hrvatskim proračunom. Hvala. Mi smo bili vrlo jasni, dakle, postoje tri institucije u Republici Hrvatskoj koje moraju sukladno zakonu, dakle, postupati. Ponovit ću, to je Porezna uprava, to je Državno odvjetništvo i to je HANFA, pošto neka poduzeća iz koncerna Agrokora naravno kotiraju na burzi. Hvala. Mislim, ono što je važno dodati da dug Agrokora ne smije postati dug građana ove zemlje i nestabilnost Agrokora ne smije biti nestabilnost Hrvatske. To je jasno. Prema tome, ukoliko vlada i razmišlja o donošenju zakona, za takav zakon treba dobiti suglasnost Europske komisije. Ok, ili imaš pitanja? Ima. Spomenuli ste obrazovanje lokalne sredine. Jeste izračunali u koliko lokalnih sredina ćete biti na vlasti nakon ovih lokalnih izbora? Uh-huh. I s obzirom na sve glasnije priče o negodovanju od Vukovarsko-srijemske županije, uh-huh, hoće li biti potpora gospodinu Paneniću, pa samim time i gospodinu Inkiću? Šta je sa Šibenikom, dogradonačelnik iz redova HDZ-a, bivšeg HDZ-a, uh-huh, Zagreb, hoće li SDP imati dovoljno na listi svojih ljudi ili će morati dosta toga prepustiti HNS-u? Pa vjerujem u bolji rezultat, lokalna organizacija, lokalna odgovornost. To je to. Ali zbog
Vidimo, u nekim sredinama nemate, sudjelovat ćete, odnosno radit ćete vlast zajedno sa nekim bivšim HDZ-ovcima pa i MOST-ovcima. Kako ćete to onda napraviti ukoliko tvorite vlast buduću eventualno sa ljudima koji kažete da usporavaju tu reformu? Lokalna organizacija, lokalna odgovornost, ali SDP-ovi ciljevi. Dobar život za svu djecu u Hrvatskoj. Konačno, Hrvatska treba opet postati dobra za djecu. I to je naš program od kojega nećemo odustati, sa konkretnim mjerama koje ćemo napraviti u svim razinama i na svim nivoima u kojima SDP-ovi kandidati za gradonačelnike, načelnike, župane budu u zoni odgovornosti. Ne mogu biti jasni. Znači, to je to. Znači li to da kao predsjednik SDP-a podupirete na lokalnoj razini suradnju s ljudima poput gospodina Iljetića koji je prosvjedovao protiv SDP-a i SDP-ove vlade? Prije svega, lokalna je organizacija, lokalna odgovornost. To je to. Šta će sa time biti, ja to ne znam. Ali lokalna organizacija ima lokalnu odgovornost za kandidate i za postupke. Hvala lijepo. Agencija predsjednika SDP-a Davora Bernardića i člana predsjedništva Siniše Hajdaša Dončića. Između ostalog, čuli smo i komentare na Agrokor. Dakle, SDP poziva sve nadležne institucije, a to su DORH, Porezna uprava i HANFA, da ispitaju ima li bilo kakvih financijskih malverzacija u Agrokoru, jesu li financijska izvješća bila lažirana. Također su pozvali na odgovornost ministra financija, koji ne samo zbog činjenice što je radio u Agrokoru, sada upravlja državnim financijama. Izrazili su svoje negodovanje zbog donošenja zakona, takozvani Lex Agrokor, koji bi se u petak trebao naći na samoj sjednici vlade. Kao što je rekao predsjednik SDP-a, stabilnost jedne firme ne može o tome ovisiti i stabilnost cijele države. Dakle, o samom Agrokoru bit će prilike razgovarati i biti također sa najnovim informacijama ćemo se uključivati tijekom sutrašnjeg cijeloga dana. Ponovimo još jedan put, dakle, prema informacijama koje su stigle danas iz ruske VTB banke, postoji sumnja da su se zapravo financijski izvještaji lažirali i da je Agrokor upravo zbog takvih lažnih financijskih izvješća upravo u stanju u kojem jest. Sad smo mi stigli konačno do vremenske prognoze. Tea Blažević. Dragi gledatelji, dobro vam večer. Još jedna u nizu pretežno vedrih. Nebo gotovo bez oblaka na samom kraju ožujka. Postalo je sada već zaštitni znak gotovo svakog dana. Razlog, prostrano anticiklonalno polje koje se udobno smjestilo nad našim krajevima. Gotovo idealne bit će vremenske prilike i dalje i tijekom noći pretežno vedre. Mala dumjerena na oblaka izgledna je tek na krajnjem sjeverozapadu, unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu. Sutra će sredinom dana i poslije podne oblaci vidimo malo jače zaprijeti i kopnenom dijelu zemlje i sjevernom Jadranu. Što više, može se potkrasti i kakva kapljica kiše. Unatoč dnevnom razvoju na oblake, pred nama je dijelom sunčan dan, što više gotovo vedar vidimo u Dalmaciji. Proljetnu idilu na Jadranu će kvariti pojačan vjetar, bura duž obale, sjeverozapadnjak na otvorenom moru vidimo. Na kopnu će biti mnogo mirnije, tek rijetko gdje umjereno vjetrovito, uglavnom u Goriju i na krajnjem istoku unutrašnjosti. Strujanje uz naoblaku definirat će temperature tijekom noći i jutra, uglavnom od 4 do 9 na kopnu, duž obale većinom od 9 do 14. Sutra će broj stupnjeva posvuda biti uglavnom od 17 do 22, u Dalmaciji i viši do čak 23-24. U nastavku tjedna bit će sve toplije i ujutro i danju. Uzlaznom temperaturnom trendu pridonijet će južina mnogima neugodna, osobito meteoropatima. Ukoliko ne pripadate osjetljivijoj skupini ljudi, dani koji slijede bit će vam više nego ugodni, sunčani i prilično topli. Svi koji ćete dulje boraviti na otvorenom, dobro se zaštitite od štetnih sunčevih zraka, sada već dosta opasnih. UV indeks je visok, čak 6 duž obale, što znači da je krajnje vrijeme da se opskrbite zaštitnim kremama, šeširima, sunčanim naočalama, pametno pod suncem. Bio ovo Dnevniku u 22 sata. S vama će biti Ivana Stepanić. U međuvremenu sve najvažnije informacije pratite i dalje na našem portalu, društvenim mrežama i mobilnoj aplikaciji. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.